Ovogodišnji dani sigurnosti su vrhunac aktivnosti Hrvatske udruge menadžera sigurnosti kao laboratorija ideja, ali nezaobilaznog sastanka za sve igrače u korporativnom ekosustavu. 3 su ključne misije ovogodišnjeg izdanja. To je stjecanje naravno novih i nadogradnja postojećih znanja, ideja, perspektiva, poslovnih kontakata i poznanstava i naravno inspiracija i nadahnuća. Možemo bez ikakve dileme reći danas je sigurnost naš najveći kapital i ako govorimo o Hrvatskoj onda uz prirodne ljepote to je ono što Hrvatsku čini stvarno posebnom. U tom pozitivnom duhu dopustite mi na kraju da čestitam organizatorima na prvih uspješnih 18 godina predanog rada i ostvarenih kvalitetnih rezultata na temu sigurnosti. And this is exactly why events like the Days of Croatian Security are so vital. They provide a platform across sectors, across borders, and across disciplines. They allow us to learn from each other, challenge assumptions, and co-create solutions that are both innovative and inclusive. As we begin this year's conference, I encourage each of you to engage fully, to ask difficult questions, and to think boldly. Smatramo da je vrlo bitan događaj i za krajnje korisnike koji trebaju sigurnost, a tako i za nas, dobavljače sigurnosti upravo za te krajnje korisnike. Jedina poveznica svima je da smo došli do te razine u društvu i u svijetu da nam je naprosto sigurnost sve bitnija i bitnija. Dakle, mi se moramo braniti, imamo sve više prijetnji, te prijetnje su kompleksne, isprepletene i ovdje smo zapravo iduća 3 dana da o tome razgovaramo, da smišljamo nove taktike obrane, da razmjenjujemo znanja. Zapravo, nadam se da nakon 3 dana budemo malo pametniji ili možda više inspirirani. Jedna od najvećih zasluga Hrvatske udruge menadžera sigurnosti je zapravo podizanje te svijesti o izazovima koje donose kibernetičke prijetnje i digitalizacija svega. Sigurnost više nije samo zadaća države, odnosno vojske, nego da svako od nas mora participirati u tome. Stvaramo jedno predivno okruženje ljudi koji su u struci, a što je po meni možda i najbitnija stvar trenutno, gdje nam je potrebna ta sinergija stručnih ljudi kako bi mogli proizvesti nova rješenja, nove ideje, a samim time i povećati razinu sigurnosti. Organizacija kao i uvijek je na nivou, što moramo Alenu priznati, a i drugim kolegama koji sudjeluju kao i mi kao sponzori u svemu tome. Koliko sam čuo da je ove godine 300 sudionika skoro, što je stvarno evo do sada najveća broj sudionika, odnosno najveća konferencija koju smo imali. Tako da evo, veselim se što sam tu na danima sigurnosti 2025. i nastavljamo dalje.